Oslobodi nas, Oče, licemjerja i daj da vidimo svoje slabosti kako bismo postali ponizni, molimo te. Gospodine, uslišajte. Pomiluj, Oče, svakog čovjeka i učini ga vrijednim povjerenja. Molimo te. Gospodine, uslišajte. Sve nas, Oče, učini spremnima za navještanje evanđelja po uzoru na apostole. Molimo te. Gospodine, uslišajte. Daj, Oče, da svaka kršćanska obitelj bude crkva u malom, molimo te. Gospodine, sliši nas. Usliši nas, Oče nebeski, naše molitve koje smo ti ovdje izrekli i sve one molitve koje smo donijeli na ovo misno slavlje u našim srcima. Izli na nas silu i snagu Svetoga Duha i upravi noge naše na put mira. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu.